Za učitelje kažu da su graditelji sretnih domova, svjetionici istine, ljubavi i velikog poštovanja. Svi se rado sjećamo svojih prvih učiteljica, omiljenih nastavnika ili najbolje razrednice. Da bi im se zahvalili za cijeli radni vijek poučavanja, odgajanja i usmjeravanja djece i mladih, Zagrebačka županija organizirala je druženje umirovljenih učitelja i prigodno ih nagradila. Učitelji, nastavnici i profesori Zagrebačke županije koji su otišli u mirovinu u godinama 2020., 2021. i 2022. prigodno su nagrađeni za radni vijek podučavanja djece. Da im zahvalimo na sve ono što su napravili za djecu Zagrebačke županije, a da to ne bude samo zahvala. Evo, za svakog od njih smo pripremili jedan simboličan poklon bon od 1500 kuna, da nas se malo duže sjećaju. Svi znamo koliko je poziv nastavnika važan, koliko je to bitno za našu djecu, za sve nas, jer oni su nas izveli u život, oni su nam pokazali pravi put. Evo, ovo je jedan od načina da im na svemu tome zahvalim. Zagrebačka županija je tako nagradila 127 učitelja, nastavnika, profesora, jer kako ističu prve učiteljice ili omiljeni profesori i razrednici, osobe su čija se imena pamte cijeli život. Sve ono što su oni činili tijekom svog radnog vijeka, da damo jednu posebnu pažnju i da iskoristimo ovu priliku da još jednom zahvalimo na onome što su radili tijekom svog rada i odgajali generacije djece i davali im ono najvrijednije u životu, to je znanje. Svoje dojmove ovog obilježavanja podijelila je s nama umirovljena učiteljica s 44 godine radnog staža. Da sam radosna što sam dočekala kraj radnog vijeka, nisam nesretna, nisam umirovljenik nego penzioner. Razlika je što mi ne mirujemo, nego smo i dalje aktivni. Čak mi se čini da smo sad aktivniji nego u vrijeme radnog vijeka. Eto, gledam kolegice i kolege, svi su veseli jer nas je Sveti Nikola iznenadio, gdje nismo očekivali ništa u našoj čizmici. Međutim, ove godine nas je Sveti Nikola sve ugodno iznenadio. Rad učitelja se sve više prepoznaje kao jedan od najvažnijih za ukupan razvoj društva, te ga se posebno nastoji cijeniti, kao što je primjerice obilježavanjem Svjetskog dana učitelja. Obično kažu da je floskula jednom učitelj uvijek učitelj i da to nije neko atraktivno zanimanje, ali zapravo je. Kad sretnete sve ove bivše đake pa vas potapša po ramenu, o, dobar dan Raska, pa dođite preko reda ili neke druge, lijepo ih je vidjeti gdje ste dali i svoj nekakav doprinos da su ti naši bivši đaci uspjeli u životu. Pa recimo, ponosna sam na sve ove silne generacije koje su postigle velike uspjehe u tehnici, jer ja sam po vokaciji tehničar i uvijek ću biti, gdje su neki otišli čak u diplomaciju, a evo imamo i sportaše. A ovo vam je dokaz da se svi ti kasnije zreli ljudi uvijek sjete svojih učitelja. A poruka mladim kolegama je da budu ustrajni u poslu i strpljivi, jer uspjeh ponekad je tek vidljiv kasnije u tim zrelim i uspješnim ljudima kojima su nekad kao djeci u njihovim padovima pomogli.